iznosi nam ovu lijepu pjesmu Mirha Omerović. Thank you.
Naravno, i dalje su uz nas članovi Narodnog orkestra Kulturno-umjetničkog društva Lola pod umjetničkim rukovodstvom maestra Enesa Mujanovića. Oni će, naravno, samo i završnici ove prve noći pratiti Mirku Omerović, pobjednicu Fetog Korenu festivala. Djeca djevaju se daliđe općina do Sarajeva 2011. godine. Ja ću se malo udaljiti kako bi se načinila ova zajednička fotografija.